kako ubrzati vaš metabolizam? Hoće li to biti većim brojem obroka na dan? Da! Ja jedem 12 obroka na dan i zato sam ovakav. Ali vi ne želite biti ovakvi. To je problem. Ćelavi i da sad ne nabrajam. Ne želite biti takvi, znam. Nisam vas baš motivirao na ovaj video. Zakaj meni ova lampa tu stoji? Malo da je maknemo. Miniona ćemo ostaviti bodybuildera. Ovo šta je nebitno. E da, ovak. Kako ubrza metabolizam? Prvo i osnovno, nećemo to učiniti brojem obroka. Ajmo dalje. To je pokazano kroz znanost. Možeš jesti 2-3 obroka, 4-5, 6-7-8, koliko ti paše za probavu. Da se sjećaš dobro. Ali kako ćemo povećati metabolizam je vrlo jednostavno. Aktivnosti. Znači da se više krećeš, šta god, kako god želiš. To je prva stvar. Ali druga stvar, pa o niko ne priča. A to je, vjerujte mi, jako, jako važna stvar. To je da niste kronično u deficitu kalorijskom. Naravno, ako imate puno kilograma i želite smršaviti, to je okej. Ali bilo bi dobro da imate periode gdje ćete imati malo veći kalorijski unos. Ne morate biti u suficitu, a bar da se na održavanju ili lagani suficit. Jer će se vaš metabolizam adaptirati na taj unos, znači se vaše nesvjesne aktivnosti povećavati. Kad nije to brutalno. A to je ono što najviše utječe naš metabolizam. Da. Tako da, nemojte biti kronično u deficitu. Jer ćete spuštati kalorijski unos, vaše svjesne i nesvjesne aktivnosti će se smanjivati i imat ćete manji metabolizam. Zato je dobro raditi diet break, zato je dobro raditi tri feedove i takve stvari, jer ćete resetirati metabolizam. Ajmo reći to tako. Naravno, vi ne možete metabolizam zeznuti u dva dana deficita, ali ako ste kronično u deficitu, itekako možete zeznuti i hormone, i ovo, i ono, u velikom deficitu i dugi period. Tako da radite te nekakve diet breakove, to je bilo super. Dakle, opet sam rekao dakle 10 puta, definitivno to će biti kalorijski unos. I treća stvar koja je dosta, dosta zgodna, to je mišna masa. Mišna masa također je metabolički aktivnija od sala. Nije to sad nešto puno, ali općenito kad ste jači, dižete veće kilaže, imate više mase, to je kompletna priča i to se skupi kroz godinu u godinu. I ako imate više mase i aktivniji ste i dižete veće kilaže, naravno da ćete imati bolji metabolizam. E sad, broj obroka, suplementi i takve stvari, to je bacanje novaca i gubljenje vremena, na to se nemojte fokusirati. U puno bitnije od broja obroka je koliko unosite makronutrijenata i mikronutrijenti, a puno bitnije od suplementa je prehrana i aktivnosti. A ovi neki fat burneri, ovo uzimamo, ovo, frende, ovo ti kad uzmeš, ti spavaš i gubiš mast. I osjećaš, ti se probudiš s pločicama, stari. Ideš spavat i budiš se s pločicama. Ovo malo sam pretjerao, ali to su te neke stvari, znači ljudi nemojte bacati novce na nikakve fat burnere i ovo i ono, vjerujte mi, ovim stvarima se fokusirajte i to je sve, vrlo jednostavno, ovo sad ti popiješ ovo pa ti se ubrza ono, molim te. Pa ljudi moji, zamislite sad ljudi koji su najbogatiji na svijetu opretili, mislite da oni nemaju novaca da uzmu fat burnere za 300 kuna, nema šanse, ne, smara ih, znači čovjek ima milijarde, sve je već probao da smršavi, osim da riješi svoje emocije i počne trenirat. On nema novaca, nije se to sjetio čovjek, jednostavno. Znači, uvijek se sjetite toga, da zašto bi najbogatiji ljudi na svijetu bili pretjeli. A ima ih. Njima se ne da, nije im to bitno, nije im fokus. Znamo puno ljudi koji su želeli smršaviti, pretjeli su i popularni su. Oni ne mogu izdvojiti 300 kuna, žao im. Uvijek se sjetite toga, nema prečaca. Nema, uvijek je sve vrlo jednostavno. Ono, počele su me peći oči, dosta mi je videa, evo četvrti sam već snimio i ono, malo da odmorim od YouTube-a. Dajte jedan lajkić i vidimo se u nekom od idućih videa, bok!